Atlas Profilax. Kao liječnik znam kakve su sve mogućnosti kada neko manipulira vratom i kralježnicom grubim metodama takozvanih u Hrvatskoj raširenih kiropraktičara. Ta njihova manipulacija može dovesti do trajnih neželjenih posljedica, pa je to bio jedan od razloga kako sam toliko vremena odgađao odlazak kod Atlas Profilax praktičara u odnosu na moje spoznaje o njihovim mogućnostima. I ugodno sam se iznenadio kad sam vidio da to nema nikakvih opasnosti, da je to jedna sigurna metoda koja ne radi nikakve grube pokrete ni krajnje ekstenzije vratne kralježnice u svrhu terapije. Koji su vama glavni problemi? Moji glavni problemi su dugogodišnji, to sigurno datira prije 1-2 decenije, osjećaj velike težine u vratnom dijelu kralježnice, kao da vam neko dijete od 20 do 40 kg stalno jaše na vratu, nemogućnost malo većih pokreta kralježnice prema gore, lijevo i desno, pogotovo kad nešto trebate raditi, na primjer mijenjati žarulju ili gledati prema gore, voziti auto unazad, a ne gledajući u retrovizor. Momentalno nakon njegove manipulacije meni je bilo bolje i dan danas se tako ugodno osjećam. Znači svi oni problemi koje sam imao, od bola do nemogućnosti pokreta, a koji su mi isprečavali u mojim slobodnim aktivnostima, ja rado igram tenis, badminton, pa me je tu hendikepiralo, a i buđenje ujutro je bilo kao da niste dovoljno ispavani, loše sanjali, čak bi se po noći budio ili zbog bola ili zbog neugodnosti i nekakvog pritiska u tom vratnom dijelu kralježnice. Sad sam zadovoljan i mislim da će to tako i dalje postati. Je li posao zahtjevan za kralježnicu bio? I s obzirom da ste otac 5 djece, život je vama, ja mislim, puno zahtjevniji nego običnom čovjeku koji ima samo posao. Pa sad ne mogu kazati da je nešto zahtjevnije kad neko ima 5 ili 1 dijete. 1 dijete može biti zahtjevno koliko je 5 i 5 ne biti zahtjevno kao što je 1. A sam posao kao anesteziologa on je više vezan za sjedenje i prisilan položaj glave i vrata pogledom prema dole. Nisam išao za tim puste te godine, već radim 30 godina u kliničkoj bolnici Split. I tek u zadnje vrijeme sam povezao te moje probleme sa takvim dugogodišnjim prisilnim položajem glave i vrata, često čitan, a i sam posao mi je da moram sjediti, ne biti na nogama. Sada, nakon što sam uradio tu terapiju Atlas Profilaxa, nema više senzacije bilo koje vrste koje su me sputavali, ograničavali. Jeste li nekome od svoje familije namjestili Atlas? Je, svi sam prijatelj. U stvari i dosta poznanika mi je uz ovo moje spoznaje preko televizije i interneta su već prije mene obavili taj pregled i Atlas im je namješten. I oni su svi jako zadovoljni, nisam našao ni jednu negativnu ni na internetu recenziju, a ni osobno stavili mišljenje neko razočarenje od ljudi koji su tu radili. Baš moji uži krug prijatelja, ne samo s posla, nego i obitelj.